vidjeli Hrvatsku izjavama ruskog veleposlanika u BiH prijetnje? Pa na neki način vidimo poluvijene prijetnje. Riječ je o izjavi njegove da ima posebne planove, kako vam rekao, za Poljsku, Bugarsku, Hrvatsku, ali generalno rekao da ima posebni plan za NATO. Dakle, iz toga iščitavamo sam karakter nedemokratskog, totalitarnog Putinovog režima. Ono što je bitno reći, Hrvatska je snažno osudila rusku agresiju na Ukrajinu, zajedno sa našim partnerima u Europskoj uniji i u NATO savezu, ali zajedno sa brojnim drugim državama, članicama Ujedinjenih naroda, koji su kroz rezoluciju protiv ruske agresije na Ukrajinu zapravo jasno iskazali svoj stav i više nego dvotrećinska većina je poduprla tu rezoluciju, dakle 141 država članica Ujedinjenih naroda, što znači da je međunarodna zajednica svjesna karaktera ratne invazije Rusije na samu Ukrajinu. Po meni je izuzetno bitno da je snažna podrška došla od strane svih članica Europske unije, to je ono na što vjerojatno Ruska federacija nije računala, dakle vjerojatno nisu računali na jedinstvo Europske unije. I ono što je bitno također, evo, jučer je i Vijeće Europe također izbacilo, isključilo Rusku federaciju iz svoga članstva, što jasno govori da Rusija, odnosno Ruska federacija, ne poštuje međunarodno pravo, ne poštuje ljudska prava i ljudske slobode, i u tom smislu to je vrlo značajan korak za Europsko vijeće, odnosno Vijeće Europe. I nadamo se da će iz toga Ruska federacija izvući pouke, jer je sasvim sigurno da samo mali broj država na svijetu podržava ono što im rade, a iz potpore rezoluciji Ujedinjenih naroda jasno da su te države, dakle Bjelorusija, Sjeverna Koreja, Eritreja i Sirija. Pa ne, mislim da mi kao država ne trebamo biti zabrinuti, jer doista imamo odličnu suradnju i imamo ovaj okvir NATO saveza koji nam jamči i slobodio suverenitet, a i sama država se znala obraniti od slične agresije 1991. godine, dakle naša iskustva iz 90. godina prošlog stoljeća su također značajna i sve ono što smo mi zapravo na neki način predlagali našim partnerom Ukrajini, a što smo smatrali pozitivno, to je bio pozitivno iskustvo mirne reintegracije, koje nažalost u ovom trenutku ne vidimo baš da je moguće realizirati, ali je bitno zaustaviti ratni sukob kako bi se ova prije svega i humanitarna kriza u kojoj želimo pomoći Ukrajini, dakle cijela Europska unija doista posvećena prije svega u ovom trenutku rješavanju problema humanitarne pomoći i pružanju smještaja svim izbjeglicama iz Ukrajine kojih je u ovom trenutku preko 3 milijuna. Dakle, riječ je doista o humanitarnoj krizi bez presedana za Europsku uniju, naravno prije svega za stanovništvo Ukrajine. I još jedan put iskazujemo našu punu solidarnost i Ukrajini i ukrajinskom narodu i doista napravit ćemo sve kako bi što manje osjetili probleme koje kao izbjeglice imaju izvan svoje domovine Ukrajine.